Ovakav dim ubiće 680 ljudi, kaže Pisova znanstvena analiza. Te ljude danas je podno termoelektrane Plomin predstavljalo 680 malih ženskih i muških crnih silueta. Termoelektrana Plomin C će uzrokovati 17 preranjenih smrti godišnje. Iz zelene akcije podsjećaju i na činjenicu da Hrvatska nema vlastite izvore ugljena, već ga uvozi, što znači da ćemo ukoliko ovdje nikne plomin cena ugljen, uvoznu električnu energiju zamijeniti uvoznim ugljenom te i dalje ostati energetski ovisni o uvoznom energentu. Tražimo od vlade da napokon smanji gubitke električne energije u distribuciji da poveća energetsku učinkovitost, te napokon da iskoristi potencijal obnovljivih izvora energije kao što to čini Njemačka koja iz energije sunca i vjetra proizvodi gotovo 25% ukupne potrošnje električne energije, a Hrvatska je 2%. Kao primjer u Greenpeaceu uzimaju i Dansku, energetski neovisnu zemlju koja se u posljednjih 10 godina u potpunosti okrenula obnovljivim izvorima energije. Potencijala za to imaju Hrvatskoj. Osim toga, obnovljivi izvori generiraju i više novih radnih mjesta. No kažu, u zelenoj akciji nekima još nije jasno da se... Cijena struje ne plaća samo novcem nego ljudskim zdravljem i ljudskim životima. Bilo bi nam drago da je to jasno i našem HEPu, međutim on se prema tome nama se čini odnosi uh, neodgovorno. Ukoliko zaživi plomin C, osim 17 smrtnih slučajeva godišnje, na tisuće će ljudi oboljeti od srčanih i bolesti dišnog sustava, a godišnje će bez posla ostati 4000 radnika, kažu organizatori prosvjedne akcije, pozivajući se na analizu koja procjenjuje posljedice onečišćenja zraka uzrokovanog ugljenom u plominu C ugljen je nevidljivi ubojica i zato ljudi bolesti djece recimo asme svoji, svoje djece ili smrti od tumora nečije supruge ili supruga ne povezuju direktno sa onečišćenjem zraka no metode koje koristi europska agencija za okoliš jasno pokazuju da će ukoliko do ugljena dođe stradati šira lokalna zajednica dakle ne samo labinština već istra podsjećaju u zelenoj istri